Dobar dan svima. Hrvatska demokratska zajednica pozdravlja uvođenje posebnog programa zdravstvenog odgoja u škole koji je potreban djeci i mladeži, jer unatoč svim nastojanjima roditelja, školskih ustanova, činjenica i zdravstvena istraživanja pokazuju da je zdravstveno stanje djece i mladeži u pogoršanju, tako da je nužno uvođenje novih preventivnih programa. Ono što je sporno je činjenica da je ministar Željko Jovanović program uveo navrat na nos, jer uopće recimo ne postoji udžbenik ili priručnik vezan uz program. Većina nastavnika je nezadovoljna jer se našla u situaciji da priprema sate iz literature koja obuhvaća više od 50 naslova. Za neke nastavnike je predviđena jednodnevna edukacija do kraja školske godine, za neke to nije, tako da je i to jedan od pokazatelja zapravo da je program na brzinu uveden. Moduli o pravilnoj prehrani, higijeni, prevenciji nasilja, prevenciji ovisnosti nisu sporni, ali je itekako sporan modul koji govori o spolnosti. Naime, osim edukativne, to jest obrazovne komponente, važna je i ona odgojna uz koju neizostavno ide i vrijednosni sustav. Smatramo kako se ovdje radi o svojevrsnom ideološkom nasilju, jer se nameće jedan vrijednosni sustav, roditelji nemaju mogućnost izbora, a većina roditelja u Republici Hrvatskoj ipak ima jedan drukčiji svjetonazor od onoga koji je nametnut sa ovim modulom o spolnosti. Evo, ja bih toliko, molim Damira. Nastavljajući se na doktora Ćelića, evidentno je ovdje da treba promisliti koja je tema uopće ovog našeg susreta. A radi se o zdravstvenom odgoju. Ako je posrijedi odgoj u pitanju, kako je moguće odgajati u instituciji koja je nadogradnja, a to je škola? Dakle, sve što je u društvu po pitanju odgoja može biti samo nadogradnja, a temelj odgoja je upravo u obitelji. Kako je obitelj vrlo jasno definirana kao zajednica roditelja koji sami odlučuju odgoju svoga djeteta, ovaj pristup je posve nelogičan, jer se potpuno u raspravi mimoišlo promišljanje, odnosno mišljenje samih roditelja. Dakle, svi mi baštinimo ono početno od roditelja, a tek u nadogradnji se može pričati o bilo kojoj instituciji, a ovdje je posrijedi institucija odgoja i obrazovanja. Dakle, definitivno, ovo nije dobar put, radi se evidentno o svjetonazorskom mimoilaženju i ne čudi što do rasprave nije ni došlo, jer ovakav pristup uopće ne odražava promišljanje čitave hrvatske javnosti. Prenosimo promišljanje i odgojno-obrazovnih djelatnika, dakle ljudi iz prosvjete, jednako tako i roditelja. U jednom ozbiljnom duhu pluralizma, Hrvatska demokratska zajednica ne prilazi ovom problemu apriornom kritikom. U redu, neka ostane ova priča, međutim, nemoguće je da ostane samo ovo, mora se ponuditi i neka druga rješenja. U tom dijelu potpuno smo otvoreni za dijalog koji očito u ovom tvrdom sustavu izostaje i zbog toga smo žalosni. Imam i pitanje možda. Evo, pitanje iz medija se nisam koram otkrat. Da li, s obzirom na protivljenje, evo vidjeli smo jučer ovaj prosvjed koji čini se ipak nije uspio, da li možda razmišljate o nekoj inicijativi, recimo, zašto tu temu ne dati na referendum primjerice, pa da onda vidimo koji to postotak građana je za ili protiv tog predloženog programa? Pa ako mogu, ja ću rado odgovoriti nastavno ovo što ste rekli. Zaobišli su se neke stvari koje nisu dobre. Gospodin Jovanović je zaobišao i javnu raspravu o ovim stvarima, znanstveni pristup, ali isto tako su narušeni Ustav Republike Hrvatske po kojemu roditelji mogu slobodno odgajati svoju djecu. Samim tim, a to sam i rekao u svojoj raspravi u Hrvatskom saboru, mi jesmo za pokretanje referenduma ukoliko ministar Jovanović bude i dalje inzistirao na ovome modulu 4 spolne i rodne orijentacije. Hvala. Imamo još pitanja? Evo, hvala vam što ste došli. Hvala lijepa.